Zamolio bih vas da pogledate tekst iz prve Ivanove poslanice, poglavlje 5. Čitat ćemo stihove od 1 do 13. Prva Ivanova. Poglavlje 5. Stihovi 1 do 13. Zamolio bih vas da ustanete kad čitamo Božju riječ. Biblija kaže: svaki koji vjeruje da Isus jest Krist, od Boga je rođen. I svaki koji ljubi onoga koji je rodio, ljubi i onoga koji se rodio od njega. Po ovome znamo da ljubimo djecu Božju, kad ljubimo Boga i zapovjedi njegove držimo. Jer ovo je ljubav Božja, da držimo njegove zapovjedi, a zapovjedi njegove nisu teške. Jer svaki koji je od Boga rođen pobjeđuje svijet, a ovo je pobjeda koja pobjeđuje svijet, vjera naša. Tko je taj koji pobjeđuje svijet, ako ne onaj koji vjeruje da je Isus Sin Božji? To je onaj koji je došao od vode i krvi, Isus Krist. Ne samo od vode, nego od vode i krvi. I Duh je taj koji svjedoči, jer Duh je istina. Jer troje su što svjedoče u nebu, Otac, Riječ i Duh Sveti. I ovo troje su jedno. I troje su što svjedoče na zemlji, Duh i voda i krv. I ovo troje su usklađeni u jedno. Ako primamo svjedočanstvo ljudi, svjedočanstvo je Božje veće. Jer ovo je svjedočanstvo Božje kojim je On svjedočio za svojeg Sina. Tko vjeruje u Sina Božega, ima to svjedočanstvo u sebi. Tko ne vjeruje Bogu, učinio ga je lažljivcem, jer nije vjerovao u svjedočanstvo kojim je Bog svjedočio za svojeg Sina. A ovo je to svjedočanstvo. Bog je nama dao život vječni i taj je život u Sinu njegovu. Tko ima Sina, ima život. Tko nema Sina, nema života. Ovo sam napisao vama, koji vjerujete u ime Sina Božeg, da biste znali da imate život vječni i da biste vjerovali u ime Sina Božega. Amen. Oče nebeski, hvala ti na ove mogućnosti da smo stali pred tebe i hvala ti da po riječi tvoje znamo da si ovdje s nama večeras. I hvala ti, Gospodine, za tvoju riječ i hvala ti da nas ti želiš poučiti kroz svoju riječ, da želiš da proslavimo tebe svojim životom ovdje na zemlji. Molim te, Gospodine, da ne samo da bi čuli tvoju riječ, nego da bi bili spremni izvršavati tvoje zapovjedi i živjeti svetim životom kao što si nam ti zapovjedio. Molim te da nam pomogneš u tome. Trebaš nam, Gospodine, jer sami po sebi ne možemo učiniti ništa. I zato te molim da nas dotakneš i da nam pomogneš. Molim te sve u ime našeg Spasitelja, Gospodina Isusa Krista. Amen. Izvolite, sjesti. Ovaj tekst je poruka Evanđelja. I već smo evo danas čuli nešto iz ovog teksta. Brat John je nešto govorio prije, jedan stih. I drago mi je da se to poklapa, jer vidimo da, znači, Duh Sveti nas želi nešto poučiti. I ovo je jedan tekst koji je vrlo jasan i ima puno toga unutra, ali evo, ja bih se usredotočio na tri glavne stvari večeras. Prva stvar, nešto što smo isto prije spominjali, to je ponovo rođenje. Znači, to je neizostavna tema Novog Zavjeta. To je nešto, znači, koje prvo moramo, znači, postaviti stvari na svoje mjesto. To je ponovo rođeno. Ne možeš razumjeti duhovne istine, ne možeš razumjeti Bibliju ako nisi ponovo rođen. Ako nisi prihvatio Isusa kao Spasitelja.
I tu je, mislim, tu je ključ svega. I znamo da Biblija dijeli ljude na, znači, spašene, kršćane, na pogane, nespašene i na židovski narod koji je još uvijek nespašen. Znači, to su neke tri osnovne, znači, podjele. I da bi uopće mogli razumjeti Bibliju, moramo znati te stvari. Kad Biblija govori narodi, onda govori pogane. Kad Biblija govori narod, onda govori židovski narod. A kad Biblija govori kršćani, sveti i tako dalje, onda govori o spašenim ljudima koji su bili organizirani u lokalnim crkvama i tako dalje. Znači, to su neke osnovne stvari. Druga stvar koju želim govoriti, to je da mi koji smo ponovo rođeni, smo pozvani da živimo tako da držimo Božje zapovjedi. Znači, 1000 puta smo rekli, 1001 puta ponavljam, držimo Božje zapovjedi ne zato da bi se spasili, nego zato jer smo već spašeni. Držanjem Božjih zapovjedi niko se neće spasiti. Znate zašto? Jer ih ne može obdržati. Ne možeš. Ljudi su se trudili. Itekako, ali ne možeš. Osim toga, te Božje zapovjedi koje nam je Bog dao u Bibliji, postoje već i u tvojoj savjesti. Ali stvar je u tome da ih ti ne možeš obdržati. Ti ne možeš, a da ne prekršiš zapovjed. I Biblija kaže, ako samo u jednome prekršiš, kriv si za sve. Ali da idemo dalje i da budemo iskreni, nećemo mi samo u jednom prekršiti. Mi ćemo, nažalost, prekršiti u puno, puno stvari. Možda nećeš ubiti za svojeg života, ali ćeš prekršiti druge zapovjede. Ali ako opet idemo tak daleko, Biblija kaže, onaj ko mrzi brata svoga, već je ubojica. Koliko se ljudi mrze. Svi se mrze na ovom svijetu. Govore stalno o ljubavi, a svi se mrze. Bogati mrze siromašni, siromašni mrze bogate, crni mrze bijele, bijeli mrze crne. Narodi, susjedni, jedni druge mrze, ne vole se. Robovi mrze robovlasnike. Radnici mrze šefove. Šefovi mrze radnike i zakidaju ih za plaću. Molim? Đaci mrze učitelje. Ajde, pokušavamo da to ne bude ta riječ tak mrziti, dosta jaka riječ i ružna. Ali, nažalost, tako je. Budemo iskreni sami sa sobom. I mi kršćani se moramo paziti da se ne nađemo u toj situaciji da prestanemo voljeti. A dok prestaneš voljeti, to je znači isto kao i mrziti. Jer suprotno od voljeti je mrziti. A ako si ti, kako bi se reklo, ako, ne znam, nisi zainteresiran za svojeg bližnjeg, živiš tamo, susjed kraj tebe, vrata do vrata, živite u neboderu, tam svi stanovi, susjed susjeda ne pozdravlja. I tako žive ljudi godinama. Vrata do vrata. I ako si ti kršćanin, i ako ti se ne trudiš pozdraviti i govoriti mu evanđelje, to je isto kao da ga mrziš. Ignoriranje je mržnja. Jer ako ti ne iskazuješ ljubav, onda znači da nije ti važan taj čovjek. I onda nas kršćane optužujemo da nemamo ljubavi zato jer idemo i propovjedamo jer nismo tolerantni. Mi baš imamo ljubavi. Jer da nemamo ljubavi ne bi ništa radili. Ne bi mi išli kucat po vratima, zvoniti, tam, izlagati se opasnosti, čuvajte se pasa. Znate taj stih u Bibliji? Sjećam se kad smo brat John i ja išli jedan put u Nedelišće, pa smo otvorili vrata i ušli smo unutra. I onda ovakav pas ogroma na nas. I prema nam, ja vrlo, Johnny, nemoj trčati. On trči, ja trčem za njim. Pa da nemamo ljubavi,
Mislite da nama to treba? Da nas tamo psi naganjaju po nedolišću? Pa ne idemo mi zato da, ne znam, nešto dobijemo. Idemo zato da ljudima kažemo istinu, da čuju, da imaju šansu, da imaju priliku biti spašeni. Da imaju šansu biti spašeni. Da im neko još jedan put kaže, čuj, ono što ti savjest govori je istina, daj. Poduzmi nešto u svojem životu, vidiš da si grešnik, pokaj se, traži Boga, traži spasitelja. Daj shvati da sam sebe ne možeš spasiti. Daj shvati da te tvoja religija ne može spasiti. Daj shvati da te nikakva organizacija ne može spasiti. Daj shvati da te tvoje putovanja i svjetonazori, ne znam što, ne može spasiti. I onda se mi trudimo, idemo, govorimo ljudima, psi nas naganjaju. Ali opet, u svemu tome nešto radimo. To je ta ljubav. Znači, to je to vršiti Božje zapovjedi. I treća stvar o kojoj želim danas govoriti. Ako si ponovo rođen, onda trebaš biti siguran da imaš život vječan. I doći ćemo i do toga stiga. Znači, to su tri teme koje ćemo evo danas na brzinu proći. I rekao sam, ova prva tema, ponovo rođenje, puno puta smo o tome govorili, puno stihova smo čitali, Evanđelje po Ivanu, kad Isus reče tamo, Nikodema, vi se trebate nanovo roditi, tako dalje. Znači, to je temelj svega. To je temelj svega da ljudi shvate da su grešnici, da trebaju spasitelja, da si sami ne mogu pomoći, da im njihova religija ne može pomoći, nego da im treba Isus. I zato se Isus u Bibliji naziva spasitelj. Riječ Isus, Jošua starozavjetni, znači Jahve spašava ili Jahve je spasitelj. To ta riječ znači na hebrejskom. Znači Isus je taj spasitelj. Jedino on je pravi spasitelj, nitko drugi. Nema pod nebom danog drugog imena po kojem bi se mogli ljudi spasiti. Nema. Samo u imenu Isus. I evo, pogledajte, dobro sam jedne netipične stihove. 1. Korinčanima 12. Biblija kaže, čitat ćemo stihove 1 do 3. A o duhovnim darovima, braćo, ne bih htio da ste u neznanju. Znam da ste bili pogani, zavedeni knjemim idolima, kako su vas vodili. Zato vam dajem do znanja da nitko koji govori po duhu Božjem ne naziva Isusa prokletim. I da nitko ne može reći da je Isus gospodin, osim po duhu svetom. Ovo je ono što govori Ivan, da je Isus gospodin, da je Isus Bog, da je Isus potpuno Bog i potpuno čovjek. I nitko osim po duhu Božjem ne može reći Isus je gospodin, Isus je Bog. To ti Duh Sveti može jedino objaviti. Kad je Isus pitao svoje učenike, što ljudi kažu tko sam ja? Jedni kažu da si Ilija, drugi kažu da si jedan od proroka. A što vi kažete? Petar je prihvatio i rekao, ti si Krist, sin Boga živoga. I znate što mu je onda Isus rekao? Bariona, ili sin Jonine, nije ti to tebi objavilo tijelo i krv, nego Otac moj koji je na nebesima. To je objava koja dolazi od Boga. Jedino Duh Sveti te može presvjedočiti da je Isus Krist spasitelj. Da je Isus jedini spasitelj. I ako misliš da postoji neki drugi spasitelj, onda nisi ponovo rođen. Sreo sam ljude koji se nazivaju kršćanima, koji čak propovijedaju. I znate što su mi rekli? Je, pa za nas kršćane Isus spasitelj, a za muslimane Allah spasitelj.
taj čovjek nije ponovo rođen. Taj čovjek nema duha Božjega. Kad jednom te duh Božji dotakne, ti znaš da te ne može spasiti nitko osim Isusa. I onda ljudi veli, je pa za jedne je drugi način spasenja, pa mnogi putevi vode u Rim, pa vidiš, to je jedna planina, tu je vrh, ti se možeš popesti do te planine po različitim putevima i kakvih sam se sve teorija naslušao u životu. Ali ljudi moji, čitajte Bibliju. I znate što, kad jednom imate to iskustvo s Bogom, kad si siguran da si spašen, kad znaš to, onda ti nitko ne može reći da postoji neko drugo spasenje. Onda ti to znaš duboko u sebi. Zato je važno da se ponovo upitaš, svatko od nas, jesi li 100% siguran da si spašen? Je li znaš onaj trenutak kada je Duh Sveti uselio u tebe? Kad znaš, kad si rekao, e da Bože, sad sam spašen. To je važno. Jer ako nisi siguran u to, onda možeš postati siguran. Onda trebaš prizvati Isusa u svoj život i dopustiti da Duh Sveti uđe u tebe i presvjedoči te. Upravo zbog ovoga smo čitali te stihove. I ovdje kaže još interesantno, koji govori po duhu Božjem ne naziva Isusa prokletim. Znači, ko ima duha Božjeg, taj neće prokleti Isusa. A oni koji nemaju duha Božjeg, oni proklinju Isusa. To je ta razlika. Idemo na točku 2. Znači, točka 2, možemo se vratiti na naš tekst. Koji kaže, znači, i prva Ivanova 5.3, jer ovo je ljubav Božja, da držimo njegove zapovjedi, a zapovjedi njegove nisu teške. Jer svaki koji je od Boga rođen pobjeđuje svijet, a ovo je pobjeda koja pobjeđuje svijet, vjera naša. Tko je taj koji pobjeđuje svijet, ako ne onaj koji vjeruje da je Isus Sin Božji? Ovo su konkretne upute za nas. Za nas koji smo prihvatili Isusa kao spasitelja. Prvo, ovo je ljubav Božja, da držimo njegove zapovjede. Da izvršavamo ono što nam je Bog rekao. Naša vjera se pokazuje kroz to da držimo Božje zapovjede. A vjera je oružje kojim pobjeđujemo ovaj svijet. Znači, ovaj svijet možeš pobijediti vjerom. Vjera, ljubav i nada. To smo danas čuli. A najveća od njih je ljubav. Ljubav nije samo osjećaj. Ljubav nisu samo riječi. Ljubav je konkretna akcija. Učiniti nešto. To je ljubav. A ako ne vjeruješ Bogu, nećeš ništa činiti. Ako ne vjeruješ Bogu, nećeš činiti ono što piše u Bibliji. Često puta sam slušao nekad na tim omladinskim sastancima i tako dalje. Često puta su nekako ljubav, posebno mladi, proživljavali više kroz emocije. Kao Bože, volim te, pa, i tako da. Naravno, ljubav uključuje emocije, u svakom slučaju. Ali ova Božja ljubav kroz emocije te želi potaknuti na aktivnost, da nešto radiš za Boga. I na taj način možeš pokazati koliko stvarno ljubiš Boga i koliko stvarno vjeruješ da je dobro ovo što piše u Bibliji. I onda se uvijek tu isprepličaju te tri stvari. Vjera, ljubav, poslušnost. Znači, poslušnošću pokazujemo vjeru, a kroz vjeru pokazujemo ljubav. I
To bi nas trebalo potaknuti da izvršavamo njegove zapovjedi. I još jedna utjeha za nas, utješni stih, 3b, a zapovjedi njegove nisu teške. Nisu teške zapovjedi. Nije to tak teško. Izgleda teško i često puta nam se čini nedostižno, ali dok počnemo to izvršavati, onda vidimo da je moguće. Osim toga, pokazali su nam mnogi ljudi, kršćani, koji su živjeli pobjedonosnim životom, da je to moguće. Znači, ne moramo biti uvijek gubitnici, nego moramo vjerom pobjeđivati ovaj svijet. I činjenica je da ovaj svijet se opisuje u Bibliji kao zao. Evo, pogledajte stih 19 u istom poglavlju. Znamo da smo od Boga, znači mi koji smo ponovo rođeni smo od Boga, a sav svijet leži u zlu. To je interesantno. To Biblija kaže, to nisam ja izmislio. Sav svijet leži u zlu. Ako ovaj svijet leži u zlu, onda mi itekako moramo biti oprezni da to zlo ne dođe na nas. Amen. I Biblija daje tu recept. Kaže, odvojite se. Odvojite se od svijeta. Izađite iz njihove sredine. I ništa se nečisto ne dotičite. Ponekad poželim da živimo kao Eseni. Ste čuli za tu sljedbu Eseni. Oni su se izolirali od svijeta, lijepo su živjeli sami, imali su uređeno svoje društvo i tako dalje. Naravno, nije to rješenje. Rješenje je neki balans. Da mi idemo u svijet, svjedočimo, ali da nismo od svijeta. Ali svakako da ne budemo kao ovaj svijet. Nisam ni za onu drugu krajnost da se totalno izoliramo. Makar mi je čak privlačnija nego ova krajnost da ideš u svijet. I žalosno je da nam sve više kršćana želi biti poput svijeta, a sve manje oni koji žele bježati od svijeta. Jesmo dio tog cijelog svijeta, dio smo svega toga što se događa, ali moramo biti oprezni da nam taj svijet ne zaprlja. Kaže, ništa se nečistog ne dotičite. Na koji način ćemo to uspjeti? Treba nam vodstvo Duha Svetoga, treba nam život po duhu. To će nam pomoći. I naravno sve ove upute koje treba svakodnevno čitati jer ih ima jako puno. A mi ljudi smo skloni zaboravljanju pa zaboravimo što smo pročitali. Zato je dobro ih uvijek iznova čitati. I onda možda čitamo pa možda želimo to izvršavati pa onda kroz vježbu, kroz vrijeme možemo doći do pobjede. I trebali bi s Božju pomoć. Znači, vjera je ta koja nam pomaže da pobjedimo svijet. I ako stvarno vjerujemo da je Isus Sin Boži, onda možemo pobjediti svijet. I ovo je interesantan, sada tu nešto govori o trojstvu, ali ovaj stih 7 je interesantan, koji kaže, jer troje su što svjedoče u nebu, Otac, Riječ i Duh Sveti, i ovo troje su jedno. O, vidimo jedan lijepi primjer trojstva. Bog Otac, Bog Sin i Bog Duh Sveti. I moram vam reći da su mnogi ovaj stih skratili. Mnogi tekstovi imaju samo jer troje su što svjedoče i ništa više. I ako imaš Bibliju koja ima samo to napisano, onda je vrijeme da promijeniš Bibliju. Onda je vrijeme da nabaviš Textus Receptus, prihvaćeni tekst, znači koja je potpuna i jednoznača Božja riječ. I evo, to je samo upozorenje za one koji još uvijek koriste neke tekstove koje Bog nije sačuvao, nego su to nekakvi stavi. Bog je sačuvao svoju riječ u prihvaćenom tekstu, što se tiče Novog Zavjeta. Što se tiče Starog Zavjeta, masoretski tekstovi.
I u tome postoje nebrojni dokazi da ne idemo sad, to je cijela nauka u vezi toga, ali evo za početak vjerujte mi. Za početak mi vjerujte, a postoje i mnogi dokazi, znači upravo ti tekstovi imaju plod. To je jedan od najvećih dokaza. Da Biblija koja donosi plod, znači, a te Biblije koje su znači, prevedene sa prihvaćenog teksta i sa marcisoretskih tekstova, imaju plod. Imaju plod. I naravno da ne govorimo s teološke strane, da su puno jasnije i tako dalje. Ne. I ovaj, sam ovaj stih to dokazuje. A da ne govorimo o onim stihovima iz Djela apostolskih, gdje tamo Filip pita, ako vjeruješ, možeš se krstiti. I sad ti tekstovi to izbacuju. To je ključ svega. Čovjek mora vjerovati da bi se krstio. Čovjek već mora biti spašen da bi se krstio. Krštenje nije spasenje. Krštenje je simbol spasenja. Svjedočanstvo pred crkvom i pred ljudima da si ti prihvatio Krista. To je krštenje. I mnogi to ne razumiju. Ali Biblija je tu jasna. No evo, malo smo otišli od naše teme i sad se ponovo vraćamo na ovu treću stvar koja je isto jako važna, a to je ta sigurnost spasenja. Pogledajte stih 13 koji kaže, može i stih 12, evo. Tko ima sina, ima život. Tko nema sina, nema života. Ovo sam napisao vama koji vjerujete u ime Sina Božeg, da biste znali da imate život vječni i da biste vjerovali u ime Sina Božeg. Vrlo jasno, tko ima sina, ima život. To je prezent. Ili ima život ili nema život. Ako imaš sina, ima život. Ako nemaš sina, nemaš života. Isus veli, tko u mene vjeruje, ima život vječni. Isus ne kaže, tko u mene vjeruje, dobit će jednog dana vječni život, kad stane pred mene. Tko u mene vjeruje, ima život vječni. To je prezent. Ako vjeruješ u Isusa, ti imaš vječni život. I nemoj oko toga dvojiti. To je sigurno. To kaže Biblija. To nisam ja izmislio, nije brat John izmislio, to govori Biblija. Sad idemo i na drugu točku, a to je da li možemo taj vječni život izgubiti. Naravno da Biblija o tome govori. Biblija govori da kad smo jednom spašeni, onda smo zauvijek spašeni. I pogledajte stih, izabrao sam na mene ovaj stih iz Efežanima, da ne čitam one druge stihove, Efežanima 1, 13-14. Ima još mnogih drugih tekstova koje govore o sigurnosti spasenja. Kad Isus tamo govori, nitko ih ne može izvući iz ruke oca mojega, to smo puno počuli, ali da čujete da i drugi stihovi govore. Evo, pogledajte, Efežanima 1, 13-14, Biblija kaže, u njemu ste i vi, pošto ste čuli riječ istine, evanđelje svoga spasenja, u njemu ste i nakon što ste povjerovali zapečačeni obećanim Duhom Svetim, koji je zalog naše baštine sve do otkupljenja stečenih na hvalu njegove slave. Vidite, nakon što ste povjerovali zapečačeni obećanim Duhom Svetim. Nakon što si povjerovao da je Isus umro za tvoje grijehe na križu, Duh Sveti dolazi i stisne ti pečat. Šteta da nisam uzeo tu ovaj naš jedan štambilj da vam pokažem. Taj pečat se ne vidi. Ali Boga vidi. Vidi ga duhovna bića. Vidi da smo zapečačeni Duhom Svetim. Bog je stavio svoj pečat. A Božji pečat ne može nitko raskinuti. Nitko ne može to razvrgnuti. To je isto ono
Kada smo govorili kad su Isusa položili u grobnicu i navalili ogroman kamen koji je bio težak, ne znam, 2-3 tone i zapečatili grobnicu i stavili pečat rimski vojnici, pečat rimskog kraljevstva. I ko bi samo dirnuo taj pečat, kazna je bila smrt. Međutim, Bog je maknuo taj pečat. Jer je Bog iznad cijelog rimskog carstva i Cezara i tako dalje. Ali Boži pečat nitko ne može maknuti. Nitko ne može odpečatiti. I hvala Bogu za taj pečat koji nam je Bog dao. I kada ti Bog jednom zapečati, kada jednom ponovo se rodiš i uđeš u Božju obitelj, ti ćeš zauvijek biti Božje dijete. Kako god si zločest, Bog se nikad neće odreći tebe, reći nisi više moje dijete. Nego ako si zločest, on će te disciplinirati. On će te odgajati kažnjavanjem. Znači, to ne znači da mi zloupotrebljavamo slobodu koju imamo u Kristu. Znači, sad sam spašen, mogu raditi što hoću. Ne. Mi to ne želimo. Osim toga, niti Bog neće dozvoliti. Bog neće dopustiti svojem djetetu da radi što god hoće. Dopustit ćemo do određene mjere. A kada pređe tu mjeru, Biblija ima i na to odgovor. Boga uzme k sebi rađe. Ako je Božje dijete, ako se ne da više, kak bi se reklo, ako se ne želi dati popravljati. Jer i u tom odgoju smo mi važni. U tom odgoju mi moramo odgovoriti Bogu. Bog ništa ne radi na silu. Bog nas uči. Bog nam se nudi. A mi smo ti koji donosimo odluke. I zato su naše odluke važne. Zato je važno kako pristupamo Bibliji, kako pristupamo Bogu, kako pristupamo životu. To je jako važno. Trebamo biti sigurni u vječni život. I to će nam pomoći. Neće nam pomoći da više griješimo, nego će nam pomoći da mu više služimo. Ako smo istinski prihvatili Boga, ta sigurnost će nam pomoći da mu bolje služimo. I evo onaj primjer s gradnjom onog mosta. To sam već puno put pričao ovdje. Već sam zaboravio koji most. Uglavnom gradili su neki most i bio je dosta visok. I nakon prvih, ne znam, par tjedana gradnje tog mosta, par ljudi je palo dole, smrtno stradalo i onda su odlučili postaviti mrežu ispod tog mosta. Iz jedne i s druge strane. I kad bi neko pao, ta mreža bi tog čovjeka zadržala. I ljudi su počeli dolaziti na posao, raditi i znate što se dogodilo? Produktivnost je porasla 200%. Dva put brže su radili nego prije. Zato jer su imali sigurnost. To je i za nas kršćane važno. Kad imaš sigurnost, onda možeš bolje raditi za Boga. I onda želiš više raditi. Bog te ljubi, Bog ti daje vječni život. Bog ti je već dao vječni život, bez obzira što kasnije napraviš. I onda kad si to siguran, pa Bog je tako dobar, dao mi je vječni život, nikad mi neće oduzeti. E sad ja želim nešto za njega napraviti. Sad ja želim bar malo mu uzvratiti tu ljubav koju on meni dao. Nismo ništa zaslužili, Bog nam je dao sve. I onda kad to spoznamo, onda nas to samo potakne da nešto napravimo za Boga. I evo, to su te tri stvari koje sam večeras želio podijeliti s vama. I nadam se da će nas to sve zajedno ohrabriti da više radimo za Boga. Da budemo oni koji će izvršavati njegove zapovjede. Oni koji će biti sigurni u svoje spasenje. Oni koji će podrediti svoj život Bogu. Jer kad vidimo koliko je Bog dao za nas, najmanje što možemo napraviti je da mi nešto damo za Boga. A što mi možemo dati za Boga? Možemo dati naš život. Isus je dao svoj život za tebe, zašto ti ne bi svoj život sad dao za Isusa?
I Bog će te obilno nagraditi. Bog će ti pomoći u životu. I evo, s tim bi završio da nam Bog pomogne da budemo dobro svjedočanstvo za njega na ovom svijetu. Amen.